Srbija je prema podacima Narodne banke prošle godine ostvarila najveći devizni priliv od turizma, koji je iznosio 1.600.000.000 evra. Kako je oboren rekord iz 2019. godine i to u doba pandemije, šta Srbija nudi turistima ove godine i šta se promenilo u ograničenju putovanja za srpske državljane, to su samo neka od pitanja za Tatjanu Matić, ministarku trgovine, turizma i telekomunikacije. Dobro jutro. Dobro jutro, Bojana. Dobro jutro iz Dubaja, pravo i o tome ćemo. Iz Merošine, ja iz Merošine. A, iz Merošine, dobro, to je iz Dubaja do Merošine. Da, to je naša zemlja, ali kada govorimo o inostranstvu, to je nešto o čemu se dosta pričalo. Da. Prvo da vas pitam, vi ste sami rekli da niste očekivali takav rezultat, da biste bili srećni da bude isto kao i pre 2 godine, međutim 160 miliona razlika u evrima. Tako je, mi smo uspeli našu najbolju ikada turističku sezonu iz 2019. da prevaziđemo i to za čitavih 160 miliona evra, to je zaista fenomenalan rezultat. On je naravno proizvod velikih napora koje Vlada Republike Srbije na čelu sa premijerkom, ali moram da kažem i državno rukovodstvo, moram zaista da napomenem i predsjednik je dosta uključen u sektor turizma, bio i ranije i kao predsjednik Vlade i kasnije kao predsjednik države, pre svega podržavao je taj sektor i uvek i kroz razne infrastrukturne projekte mi smo imali veliku podršku i Vlade, kažem, i vrha države, a i kasnije u samom COVID-u, vi znate, uvek dosta se vodilo računa o tome da imamo jedan umeren pristup kada govorimo o merama koje se preduzimaju kako bi se dozvolilo privredi, pogotovo turističko-ugostiteljskoj privredi, da ipak preživi i da može da nastavi sa svojim obavljanjem svoje delatnosti i evo to se na kraju isplatilo. Moram da napomenem samo tokom 2021. godine preko 7 milijardi dinara je uloženo u sektor turističko-ugostiteljske privrede kroz različite vrste subvencija i pomoći, od isplate minimalaca pa preko subvencija, tu su i vaučeri, tu je i podrška kroz infrastrukturne projekte, tu je bila podrška i za turističke vodiče i pratioce. Evo sad sam upravo slušala i ovaj prilog. Tu su naravno bile i mnogobrojne inicijative koje smo mi kao ministarstvo predlagali da se dozvoli recimo vakcinisanje za strane državljane, također da se produži uredba o zamenskim putovanjima. Imali smo odmah na početku prošle godine inicijativu za međusobno priznavanje sertifikata o vakcinaciji kako bi lakše mogli da putujemo, ali kako bi i strani državljani mogli da dolaze u Republiku Srbiju. I sve su to inicijative koje su na kraju... Sve je to dovelo do ove razlike, jel? Apsolutno. Iako moram da kažem da naravno da su dominantni bili i u 2021. domaći turisti, ali imamo porast stranih turista čak za 95,5%. Ko su oni? U najvećem broju i dalje dominantan region, znači naše drage komšije, što je iz Bosne i Hercegovine, naravno Severne Makedonije, iz takođe Crne Gore, ali tu su takođe iz Ruske federacije i iz Nemačke. To je, da kažemo, prvih 5 zemalja, odnosno to su turisti i to je prva petorka. I ono što je jako interesantno, mi smo imali jako veliko interesovanje za taj vakcinalni turizam. Pored toga, ono što je bilo primetno jeste veliki skok dolazaka stranih turista, recimo iz Indije, iz Brazila, iz Luksemburga, eto i to je recimo bilo interesantno. Da, nije samo region. Ne, nije bio region. Pogotovo je nama išlo na ruku i moram da kažem jako je bilo značajno kada smo bili na zelenoj listi Evropske unije kao jedna sigurna destinacija kada govorimo o epidemiološkoj situaciji. To je bilo u junu prošle godine smo proglašeni kao sigurna zemlja kada govorimo o COVID-u. Tako je. I to je stvarno značajno doprinelo. Pre svega, bili smo jednostavno destinacija koja se otvorila i tada je zapravo počeo značajni dolazak stranih turista. Za koje destinacije su bili najviše zainteresovani? Pa ono što je karakteristično... Mi more nemamo. Tako je, mi nemamo more. Ono što je karakteristično za 2021. godinu, za razliku od 2020. kada su izdominirale, možemo da kažemo, planine, tokom 2021. godine su banje bile dominantne turističke destinacije i preuzele su primat od planina, od planinskih centara. Dakle, to je standardno Vrnjačka banja, Soko banja, banja Koviljača, pojavile su se i druge tu banje, naravno, koje su bile dominantne. A zanimljivo da je na neki način Kopaonik izgubio primat, Zlatibor i neka druga planinska mesta su uspela da se probiju do samog vrha. Mislim da je Kopaonik sa svojim cenama pomalo... I sad sam htjela to da vas pitam. Apsolutno. To se vidjelo. Neću da kažem da je uplašio. Ali sve je puno. Jeste, naravno. Mislim da je Kopaonik privukao više stranih gostiju, dok domaći gosti su se ipak okrenuli ka nekim drugim destinacijama. Nisu želeli jednostavno da u odnosu tog, da kažemo, cene i kvaliteta ipak su smatrali da mogu... Je li to zakon ponudi potražnje? Može li se tu nešto uraditi? Pa ne možete ništa tu da... Baš je skupo. Potpuno smo saglasni svi koji živimo u Srbiji da jeste skupije i Kopaonik kao i sva druga turistička mesta u Srbiji iskoristili su upravo ovu situaciju u kojoj se većina turističkih destinacija u Evropi našla, da su bile zatvorene, da niste mogli da putujete, i destinacije u Srbiji su iskoristile tu poziciju, formirale su cene u odnosu na takve uslove putovanja, profitirale su od toga, zato je bilo jako puno stranaca u našim skijaškim centrima ove sezone. A kako je situacija na Zlatiboru, da ne bude sada Kopaonik smo izdvojili? Na Zlatiboru je bilo jako puno, to hoću da kažem, zapravo je Zlatibor bio najposećenija naša planina. Cene su bile mnogo prihvatljivije u odnosu na Kopaonik i očigledno da su pogotovo porodična putovanja ostale rezervisana za Zlatibor i, kažem, mnogo je veći broj turista bio na Zlatiboru nego na Kopaoniku zapravo ove sezone i po broju turista Zlatibor je dominirao ove sezone. Kako? Da li je rano da pričamo o tome kako smo ušli u 2022? Nije rano. Kada govorimo o... Ušli smo sa neverovatnim porastom. Hoće li samo ovaj trend nastaviti? Nastavit će se taj trend i već je prisutan značajan rast broja dolazaka turista i stranih i povećanje i domaćih turista, tako da ja mislim da ćemo mi u 2022. godini imati i bolje rezultate čak od ovih koji su bili očigledno sjajni. Taj trend rasta se nastavlja kada govorimo o turizmu. A ne plaši vas što se, evo, ide se ka tom otvaranju? Mislim, naravno da svi to želimo, to znači kraj pandemije. Šta to može da znači za naš turizam? Znate zašto nas to ne plaši? Zato što smo mi uspeli da iskoristimo ovaj period COVID-a, da se pozicioniramo i u regionu, ali čak i među nekim novim destinacijama kao zaista jedna atraktivna turistička destinacija, novo otvorena, koja je stvarno uspela da pre svega pleni nekim svojim novim kvalitetima. Mi smo jedna destinacija koja je nova, ali pruža jedan sadržaj kvalitetan i kada govorimo o pre svega gastronomiji, kada govorimo o jednom aktivnom turizmu, kada govorimo o ruralnom turizmu, manifestacionom turizmu, puno toga možemo da ponudimo i to je nešto novo, između ostalog, to je nešto što na kraju krajeva možda od nas se i nije očekivalo. Tako da jedan element kod naše destinacije postoji prijatnog iznenađenja i osjećaju potrebu da se turisti vrate ponovo na ovu destinaciju, što je dobro, pogotovo kada se bude lakše putovalo i kada bude postojala mogućnost da eventualno se jedna zajednička turistička ponuda, regionalna ponuda ostvari, kao što je recimo Otvoreni Balkan, inicijativa koja između ostalog i u domenu turizma ima jednu komponentu koju može tako je da ostvari, da ponudi. Mislim da ćemo mi svakako u ovoj godini ostvariti još značajniji rezultat i ne nemam nikakvu sumnju, to bez obzira što ćemo naravno moći lakše da putujemo. Znali se pod kakvim uslovima, da li se već nešto može predvideti? Pa ja mislim da je nemoguće predvidjeti bilo šta u ovom trenutku. Vi vidite da se stvari menjaju na dnevnom nivou, ali mislim da smo mi svakako ušli u period jednog okončanja ove pandemije i definitivno da će sve zemlje Evropske unije koje žive od turizma, kako budemo se približavali maju i junu, olakšavati bez pogovora ulazak u njihove zemlje, u to nemam nikakvu sumnju. Naši će građani sigurno moći vrlo lako da putuju i u odnosu na kakvi su uslovi bili ranije i u Grčku i u sve druge mediteranske zemlje, jer mere koje su do sada bile u zemljama Evropske unije, koje su se bavile i živele od turizma, mislim da više oni ne mogu ni da izdrže. Ali, kažem, što se nas tiče, mi smo spremni za novu sezonu i na isti način kao što smo i do sada ostvarili ovaj rezultat, i mi očekujemo porast dolazaka stranih turista na isti način kao što su naši građani željni i žele da putuju, na isti način i drugi strani građani žele također da dođu kod nas. Prema tome vidimo u tome samo još jednu šansu. Mislim da će uslovi biti olakšani i moći će sigurno da se putuje i da se letuje. Nemam u to sumnju, ali vidjet ćemo, mislim da će najveći problem biti cene putovanja. Mislim da ćemo tokom leta imati mnogo manje problema sa uslovima za putovanje, a da ćemo mnogo se više mučiti sa cenama aranžmana. Mislim da to je definitivno sve poskupelo i prošle godine, pogotovo kada govorimo o destinacijama koje su našim građanima omiljene, kao što je recimo Grčka, već je bilo prisutno povećanje cena tokom prošle godine, a ove godine sigurno, i mislim da će to biti trend. A zar ne bi bilo logično da bude jeftinije kad ćemo imati veći izbor? Pa bilo bi logično, ali vi vidite da postoji jedan trend da je inflacija i dalje prisutna. Nažalost, mislim da je to nešto o čemu treba da razmišljamo. To ne samo da ćemo vidjeti i po džepu kada govorimo o letovanju, to vidimo i u prodavnicama. Evo, kilo junetine 1150 dinara, a u septembru 800 ili 990. To je značajno poskupljenje. Ali da se vratimo, ja rekoh na početku pravo iz Dubaja, ali vi ste mi ispravili pa ste rekli da ste zapravo pravo iz Merošine. Preskočila sam Merošinu jer čini mi se ovo što se dešavalo u Dubaju je zaista značajno za sve građane, za našu zemlju, bez obzira ko je na vlasti, na izbore i tako dalje. To je nešto što ostaje. S kakvim utiscima se vraćate? I šta to konkretno, taj sporazum, znači za svakog od nas? Pa rekla bih prije svega da svetska izložba Expo Dubai, koja evo ulazi u svoju završnicu, je donela mnogo toga dobrog za Srbiju. Pre svega to je jedna izložba koja se po prvi put dešava na Bliskom istoku i Ujedinjeni Arapski Emirati su zaista zadivili svet ne samo jednom savršenom organizacijom, neverovatnom vizijom i načinom na koji su prezentovali kako bi trebao svet da izgleda u budućnosti i na koji način bi trebao svet da se sa budućim izazovima u svojoj, da kažem, u svom razvoju nosi, nego jednostavno smo imali priliku i kao zemlja, zajedno sa svim zemljama koje su učestvovale na Expo-u, da pokažemo sve najbolje što Srbija kroz svoju istoriju je imala i da prezentujemo sve naše kvalitete i u oblasti informacijonih tehnologija i u oblasti, naravno, mnogih drugih industrija i sektora gde vidimo svoje potencijale i razvoj. Od poljoprivrede, preko, kažem, ICT-a, pa do, eto, i turizma i nekih drugih industrija. Između ostalog, jedna od tema, moram da kažem da je jako bilo primetno učešće i Privredne komore Republike Srbije, koja je imala jedan poseban hub i organizovano je bilo za naše privrednike preko 70 zemalja su naši privrednici imali imali priliku da održe sastanke, kontakte i sami Ujedinjeni Arapski Emirati, sa kojima mi naravno imamo sjajne kontakte, su izrazili želju da i dalje produbimo tu saradnju i poslali su predlog jednog nacrta sporazuma o slobodnoj trgovini koji je sad predmet i biće predmet sigurno razmatranja, ali ono što je jako značajno, potpisan je i sporazum također o saradnji u ICT-u, odnosno u informacijnim komunikacijnim tehnologijama. Kancelarija za IT je to potpisala. Dakle, ima puno tema i oblasti u kojima možemo sarađivati sa ovim zemljama, ali ono što je jako važno za nas su Ujedinjeni Arapski Emirati, posebno u ovom trenutku važni, jer mogu predstavljati jednu platformu gde mi možemo praktično ostvarivati kontakte sa mnogim zemljama kako Afrike, također naravno i sa mnogim zemljama Bliskog istoka, i to su neka područja gde smo mi nekada, dok je postojala Stara Jugoslavija, bili dosta prisutni. Naša privreda je jako puno i sarađivala i imala mnogo kontakta i benefita od različitih sporazuma i poslova u tom delu sveta. Voleli bismo ponovo da budemo tamo prisutni, i posebno naši privrednici ističu značaj povratka na ta tržišta. Tako je, smo nekako, čini se, zaboravili na ono primarno u čemu smo bili prepoznatljivi, to su poljoprivredni, prehrambeni proizvodi, postali smo jaki u toj oblasti informacionih tehnologija, ali šta mi možemo od prehrambenih proizvoda da ponudimo Emiratima? I evo, čak je i premijerka rekla da je predsjednik Vučić pitao zašto uvozimo maline iz Maroka, imamo li mi i dovoljno hrane i za domaće proizvode, ali šta možemo da mi ponudimo Emiratima što se tiče? Pa imamo, naravno da imamo dovoljno hrane za sopstvene potrebe, i mi smo, pardon, jedni od najvećih proizvođača, recimo kada govorimo o brašnu, kada govorimo o pšenici, o kukuruzu, kada govorimo o određenom voću kao što su maline ili... Prvih 5 smo tu. Tako je. Tako je. Ono što mi naravno njima možemo da ponudimo i zašto su oni posebno zainteresovani, to je pre svega voće, i to je dakle taj asortiman. Mi naravno da možemo da ponudimo i oni su za to zainteresovani. Postavlja se pre svega onaj deo koji se odnosi trgovina i sporazum o slobodnoj trgovini. Zašto je važan? Zato što je neophodno, i kroz taj sporazum vi se oslobađate određenih carina i određenih administrativnih prepreka, odnosno administrativnih taksi koje privrednicima otežavaju, odnosno dodatno ih opterećuju. Kroz sporazum o slobodnoj trgovini vi jednostavno olakšavate privrednicima da jednostavno nemaju sve te prepreke i da lakše mogu da trguju. Ali ostaje jedan drugi segment onda koji privrednici i privreda moraju rešavati i sami investitori, a to je pitanje tehnologije. Možda je jedno od većih pitanja, to sad nije naravno moje nadležnosti, to je pitanje i za investitore i za poljoprivrednike i za sve druge koji se bave tim resorom, jeste pitanje ulaganja u tehnologije, u nove tehnologije u oblasti poljoprivrede, pitanje količina koje vi njima možete i za tako velika tržišta, jer ako ste vi mali proizvođači i ne možete jednostavno zadovoljiti tako velika tržišta, ali se to rešava i to je rešivo. Ono što je na nama i ono što je na sektoru trgovine jeste da se obezbede uslovi i da se stvore pozitivni, da kažemo, uslovi i jedno pozitivno okruženje koje će omogućiti pre svega minimalna opterećenja u smislu, još jednom, taksi i administrativnih opterećenja, kako bi privrednici mogli lako da sklapaju te sporazume i ugovore, a onda dalje je pitanje investiranja u tehnologiju koja će omogućiti da se u što većim količinama proizvodi ta roba. Bilo da pričamo o malinama, kupinama ili o kukuruzu. Šta se dešava sa cenama? Svedoci smo, evo sad i ukrajinske krize, svi se pitaju kako će to da utiče. Cena nafte, inflacija, mi smo zamrzli cene osnovnih životnih namirnica. S druge strane, meso je poskupilo, uđemo u prodavnicu, šta se ovo dešava, koliko je samo skočila cena recimo mesa, do kada će rasti cene, kako će sve ovo uticati što se dešava mimo nas na ono što mi možemo da zateknemo u prodavnici, na kvalitet našeg života? Pa, nažalost, ovaj trend inflatorni koji je Republika Srbija, da kažemo, uvezla, odnosno koji je došao iz sveta, je počeo još prošle godine i naravno, vi ste spomenuli Ukrajinu, Rusiju, sve to što se dešava svakako da utiče i na cenu i ta nestabilnost, generalna nestabilnost na globalnom tržištu i hrane, utiče na formiranje svih cena hrane, energenata, utiče naravno na formiranje cena u maloprodajnim objektima. Ono što je Vlada Republike Srbije učinila jeste ograničila cene osnovnih životnih namirnica kako bi stabilizovala tržište i kako bi pre svega obezbedila da najugroženiji slojevi stanovništva budu zaštićeni. To je jedna odgovorna socijalna politika koju smo mi oduvek vodili i to smo i sada preduzeli. Srbija je, kao što sam rekla... Cena benzina isto. Tako je, cena, tako je. I mi nismo u tome usamljeni. To, mislim, i zemlje u okruženju su isto. Da, i Hrvatska 3 meseca već je granična. To su i zemlje u okruženju uradile. Šta može država uraditi? Ja bih samo rekla da ono što je, recimo, i Agencija Ujedinjenih nacija za hranu i poljoprivredu u svom prvom ovogodišnjem izveštaju već rekla i mnogi drugi svetski ekonomisti koji se bave ovim problemom su već predvideli da do kraja prve polovine ove godine, što znači do juna, sigurno neće biti stabilizacije na tržištu kako sirovina, tako i hrane i da se neka stabilizacija može očekivati tek od septembra kada govorimo o cenama. Ono što je za nas dobro i što je već, mi smo već u decembru imali jednu stagnaciju. Dakle, kada govorimo o inflaciji, imali smo stagnaciju cena i to je nama bilo značajno. Naravno, ovo sa naftnim derivatima nije dobro i proizvod je svakako i od ovih tenzija koje postoje između Ukrajine i Rusije, ali se nadamo da će se i to završiti na jedan dobar način, dakle da neće biti eskalacije nasilja i u tom smislu verujemo da će ipak sve se završiti na jedan miroljubiv način. Ali svakako, dakle, tenzije koje postoje na globalnom nivou, pored toga pandemija i ta neizvesnost i dalje vezano za mere koje se uvode, klimatske promene i sve ono što se dešava vezano za nepredvidivu situaciju i u tom smislu sve to utiče na jednu neizvesnost koja dovodi do inflacije i do jedne nepredvidivosti kada govorimo o formiranju cena. Međutim, kažem još jednom, izveštaj i Ujedinjenih nacija, Agencije Ujedinjenih nacija, ali i svih ekonomskih analitičara govore da je ovo situacija koja će trajati negde najduže do septembra i da nakon toga očekujemo stabilizaciju tržišta na globalnom nivou, onda samim tim i kod nas. Za naše građane je najvažnija stvar da znaju, mi smo veliki proizvođači osnovnih životnih namirnica i ne moramo brinuti o snabdevanju. Dakle, mi nećemo se naći u situaciji da nam nedostaje hrane i osnovnih životnih, znači snabdevenost će biti dobra, pored toga naše robne rezerve imaju dovoljnu količinu osnovnih također životnih namirnica. To je još jedan mehanizam koji Vlada ima i ona ga koristi po potrebi upravo u ovakvim nekakvim situacijama kada dolazi do takvih kriza na globalnom tržištu i kada morate da jednostavno reagujete. Mi, ako se sećate, smo ograničili i cenu hleba, te 500, odnosno popularno nazvanog hleba Sava. Ograničili smo hlebu također cenu tog hleba i reagovali smo iz robnih rezervi ka pekarima sa 30.000 tona pšenice i iz robnih rezervi, i to je također jedan od mehanizama koji se koristi kako bi se obezbedila snabdevenost tržišta i kako bi se stabilizovalo tržište i ne bi došlo dalje do određenih poremećaja. Ako bude potrebno, vlada će reagovati ponovo kroz robne rezerve, jer je to jedan mehanizam koji država ima. Naše robne rezerve imaju dovoljno namirnica i u tom smislu građani mogu da budu mirni. Očekujemo da će se situacija i na globalnom, naravno svetskom nivou stabilizovati, jer sve se to naravno prelama i na situaciju naše zemlje. Mi smo deo Evrope. Na svaki segment života. Počeli smo, dakle, 160 miliona evra više nego u 2019. Šta, sa čime ste nezadovoljni u proteklih 2 godine, od kad traje pandemija? Šta vam fali da biste rekli potpuno sam zadovoljna? Šta biste promenili? Za čim žalite što niste uradili? Ili ima nešto što niste uspeli, a hteli ste? Pa mogu da kažem da naravno da ima. Žao mi je samo što eto taj 5G mrežu nismo uspeli da održimo aukciju spektra za 5G. To je ostalo jedna neostvarena želja. Moram da kažem da se nadam da ćemo u sljedećem mandatu to uspjeti da uradimo. Dobro. Dobro, morala sam da tražim nešto, morala sam da vas natjeram da kažete nešto sa čim je sigurno da ima nešto što vam je ostalo. Da, apsolutno, eto, to je ostalo. Ali da, svakako prema ovim podacima i više nego uspešno. Da, zadovoljni smo, zaista bilo je najveći sigurno problem jeste bio. A nekako je turizam najugroženiji bio. Jeste, bio je, apsolutno, najviše smo energije u to uložili i drago mi je zato da smo i postigli ovaj rezultat. Niko to realno i nije očekivao. Hvala vam mnogo na odvojenom vremenu.